svaki dan do 9 sat mi smo zajedno, okupljamo se tu u ovoj zali i palimo sveću sjećanja na žrtve koji su pali, koji su poginuli u ovom brutalnom ratu. Minutom šutnje sjećamo se na svi koji su poginuli u toku ove invazije. Kad se sjećam na Buču, sjećam se na Mariupol, na Irpin, na Borodjanku, na Izum, isto sjećam se i na Vukovar. Jer to je apsolutno ista priča, ista model vanjske agresije na slobodni narod i na slobodnu zemlju. Hvala. Pozivam vas, poštovani predsjedniče vlade, da se obratite nazočnima nekoliko pitanja. Poštovani veleposlaniče Kirilić, poštovani predsjedniče vlade, poštovane dame i gospodo, predstavnici ukrajinske manjine, ukrajinske zajednice u Hrvatskoj u Zagrebu. Prije svega, došli smo iskazati poštovanje i prijateljstvo prema Ukrajini, prema ukrajinskom narodu, zahvaliti veleposlaniku Kiriliću i svima vama na svemu što ste učinili inače, a naročito u proteklih godinu dana na promicanju stajališta ukrajinske države i ukrajinske vlade ovdje u Hrvatskoj. Došli smo iskazati solidarnost na godišnjicu početka brutalne ruske agresije i invazije na Ukrajinu, na flagrantno kršenje međunarodnog prava, na napad na suverenu, neovisnu, slobodnu Ukrajinu, nama prijateljsku zemlju, zemlju koja je Hrvatsku priznala među prvima, s narodom kojim gajimo i kulturne, i gospodarske, i političke odnose i koji itekako dobro razumijemo. Ova agresija, ovaj rat koji je Putinov režim započeo protiv Ukrajine, imao je za cilj prije svega u kratkih nekoliko dana srušiti i svrgnuti demokratski izabranu vlast u Ukrajini, postaviti neku drugu vlast koja bi valjda bila po ukusu i po izboru Moskve. No to se nije dogodilo. Nije se dogodilo zahvaljujući hrabrosti, odvažnosti ukrajinskog naroda, ukrajinskih vojnika i ukrajinskog vodstva. Prvo, zato što je vodstvo odlučilo ostati u Kijevu. Drugo, zato što se ukrajinska vojska i obrana uopće dobro organizirala. I treće, upravo ono što vas i povezuje sa Hrvatskim i Hrvatskom i Hrvatskom, a to je nesalomljiv duh onoga ko brani svoje. Jer onaj ko brani svoje ne može izgubiti. To je poznato i to se vidi i danas. A ono što je posebno važno je velika solidarnost i potpora cijele međunarodne zajednice, ja bih rekao demokratske međunarodne zajednice zapadnog svijeta. I ta potpora očitovala se i u političkom, diplomatskom, ekonomskom, financijskom, humanitarnom, tehničkom, pa i u vojnom pogledu. I Hrvatska je u tome dala svoj obol i svoj doprinos. Upravo je jedinstvena potpora međunarodne zajednice ključ uspjeha ukrajinske obrane i zbog kontinuiranog režima i sankcija u nekoliko krugova, ali isto tako i snažne potpore prije svega u vojnom i financijskom smislu. I ta održivost tako snažne potpore jamstvo je da će Ukrajina pobijediti u ovom ratu i da će se, siguran sam, na kraju ostvariti njeni ciljevi, a to je sloboda i teritorijalni integritet. Hrvatska će, u mjeri koliko može, sa svojom snagom, svojom veličinom, nastavljati davati svu potporu, uključivši naravno i vojnu potporu koja je bila vrlo konkretna i vrlo korisna za Ukrajinu. To ćemo činiti i dalje, uvjereni da ogromna većina hrvatskog naroda i ozbiljnih političkih aktera u Hrvatskoj dijeli taj stav vlade i stav parlamentarne većine. Želim vam puno snage, puno hrabrosti, iskazujemo našu podršku, iskrenu i solidarnost
i prisjećamo se svih žrtava u ovom ratu, brojnih vojnika, civila koji su poginuli, brojnih prognanih, izbjeglica, neki od njih su našli svoj novi dom i u Hrvatskoj. Želimo da se ovdje dobro osjećaju, zahvaljujem i vama na potpori koju im dajete. A isto tako želimo da Ukrajina u što kraćem roku ponovno bude zemlja zadovoljnih, sretnih ljudi, zemlja koja će se obnoviti i koja će se integrirati u europsku obitelj, a Hrvatska vas na tom putu od srca podržava. Slava Ukrajini, slava herojima. Poštovani predsjedniče vlade, dragi prijatelji, svi sve nazočni u veleposlanstvu Ukrajine, ja htio bih se zahvaliti Hrvatskoj, vladi Republike Hrvatske, najviše vama, poštovani predsjedniče vlade, na jednoj snažnoj podršci Ukrajine.